Ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske dr. Gordan Grlić Radman sa saradnicima posjetio je Rejsul Ulemu Husein Efendiju Kavazovića. U otvorenom i prijateljskom razgovoru dotakli su se brojnih pitanja od zajedničkog interesa za dvije države, dva naroda kao i dvije religijske zajednice. Ministar Grlić Radman zahvalio se Rejsul Ulemi na konstruktivnom razgovoru, ističući važnost međureligijskog dijaloga u Bosni i Hercegovini. Tradicionalno dobri odnosi između dvije države i dva naroda, koji su posljednjih decenija povremeno opterećivani dešavanjima u regionu, moraju se poboljšati i produbiti, saglasni su sagovornici. Istakli su da je potrebno što više razgovarati i na taj način prevladati sve one podjele koje priječe da Bosna i Hercegovina postane funkcionalna i stabilna država. Komunikacija na relaciji Sarajevo-Zagreb treba biti intenzivna i otvorena, jer se Bosna i Hercegovina oslanja na Republiku Hrvatsku na njenom putu euroatlantskih integracija. Primjer saradnje Islamske zajednice i Katoličke crkve u Bosni i Hercegovini, kao i njenih poglavara Rejsul Uleme i kardinala Vinka Puljića kroz Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine, mogao bi biti dobar uzor političarima kako da održavaju komunikaciju i saradnju na dobrobit obje države i oba naroda, poručeno je na sastanku.